Drago mi je pozdraviti Ljudmilu Novačku, predsjednicu Fidžeta Slovačke, koja nas je ugostila na ovom jednom press tripu u Bratislavi. Poštovana Ljudmila, dobar vam dan. Dobar dan. I odmah onako u glavu, zašto bi Hrvatice i Hrvati trebali doći u posjet Bratislavi, vašem prekrasnom gradu? Hvala lijepa što ste tako rekli. Moram reći da Bratislava je grad i za mladih. Znači da oni imaju mogućnosti puno da imaju nekakav novi doživljaj. Nije to samo istorija, da ona je bitna i zanimljiva, ali je to više o novom životu, o tomu što se može i nastaviti za pomoći digitalizacije i tako dalje. Vi ste sad probali Walkie. Jesmo. Ovdje. Mislim da je bilo zanimljivo za Yes, vas. to je bila jedna interesantna atrakcija za one željne ljubitelje adrenalina, tako da Bratislava i po tom polju ima što za ponuditi, a kada smo već kod tih doživljaja, ono što definitivno treba spomenuti je vaš prekrasan Dunav koji prolazi ovdje kroz Bratislavu i koji također nudi nekoliko interesantnih stvari. Da, Dunav je i ne samo za raskrcanje i za brodove, ali ima i mogućnost cikloturizma, zbog toga da ovdje ima i Eurovelo, znači ove cikloture koje su vezani sa Mađarskom ili sa Austrijom, onda znači da to može kao međunarodnu turu napraviti netko. Možemo reći da ima ovdje i naprimjer neke vrlo interesantne stvari koje kažemo i vojenski turizam, to je možda dosta zanimljivo, a ima puno mogućnosti da se ovdje i bavi, da pleše, da malo i popije nešto. Jasno. I da ima i malo i noćni život. I hoću reći da ovdje kod Bratislave imamo dve sela koje su hrvatske sela. To su ljudi koji su došli ovdje, pričaju još i hrvatski, imamo i muzej hrvatski. A možemo reći da Hrvati i Slovaci su vrlo bliski. Znači da to nije samo kao komercionalni turizam, ali nam je drago kad dolaze ljudi iz Hrvatske. Eto tako, ako se neko plaši jezične barijere neće biti, itekako će ga dobro ovdje razumjeti u Slovačkoj za sve ono što bude tražio. Moramo itekako naglasiti da u stvari Bratislava uopće nije daleko od Zagreba. Da, nije daleko, ima to 4-5 sata vožnje. 400 km. 400 km, znači da mislim da nije problem da se ovdje dolazi, ne samo sa svojima kolima, ali ima i autobusni promet. Znači da iz ovog točke mislim da nema problema da svaki dođe kad mu treba. Spomenuli ste vinsku regiju, imali smo priliku jučer je posjetiti. Slovačka je poznata i po svojim vrhunskim kvalitetnim vinima. Da, i možemo reći da jesmo to uključili u turizam, znači da imamo ove vinske puteve, imamo dane otvorenih vrata se zove, znači da tijekom jednog dana možete posjetiti 15, 20, 30, 40 ovih specijalnih konoba gdje se testira vino. Možemo reći da u ovom vremenu jesmo na takvom nivou što se tiče turizma i vinskog turizma kao na primjer u Austriji. Ljudmila, hvala vam lijepo na intervju, hvala vam lijepo na ovom press tripu, na pozivu. Mi smo se ovdje u Bratislavi zaista ugodno osjećali i siguran sam da će se isto tako osjećati i svi oni koji nakon ovog intervjua odluče posjetiti Bratislavu. Hvala vam lijepa.